proglasiti isključivi gospodarski pojas, a danas na moje iznimno jasno pitanje predsjedniku Hrvatskog sabora Gordanu Jandrokoviću, hoće li to biti uvršteno na ovu sjednicu, dobio sam odgovor koji ste pretpostavljam i čuli, da ćemo o tome raspravljati na ovoj jesenskoj sjednici sljedeći tjedan ili možda ona dva dana u onome zadnjem tjednu rada sabora. Ono što bi mi ovdje naglasili je problem proglašenja isključivog gospodarskog pojasa, ako on bude proglašen na istovjetan način kako je proglašen zaštićeni ekološko-ribolovni pojas. Naime, danas sve države EU imaju pravo loviti ribu u zaštićenom ekološko-ribolovnom pojasu koji je proglasila Hrvatska. Ako se na isti način namjerava proglasiti isključivi gospodarski pojas, e onda smo mi hrvatski suverenisti protiv toga. To je obmana javnosti i to se radi isključivo zbog toga da bi Talijani zaštitili svoje Sredozemno more, svoj dio Sredozemnog mora od afričkih država, pretpostavljam prije svega tamo Tunisa ili Libije. Dakle, ako je ovo samo igrokaz, mi smo protiv ovoga, ali ako se stvarno misli na pravi način zaštititi gospodarski pojas, znači i podmorje i sve ono što to podrazumijeva, mi ćemo ovu odluku podržati. Ali moramo naglasiti da u tom slučaju tek je Andrej Plenković, odnosno ova hrvatska vlada, pokazala koliko je jadna, jer nije bila u stanju to proglasiti, zaštititi svoje nacionalne interese desetljećima, godinama, tek kada to odgovara velikom bratu, u ovom slučaju to je Italija, i onda će se prići na štećenju hrvatskih gospodarskih interesa. Kamić rekao, podržavamo proglašenje isključivog gospodarskog pojasa, ali smatramo da dolazi prekasno. 7 godina, odnosno prije 7 godina, dobili smo očitovanje gospođe Marije Damanaki, koja je već 2013. godine rekla da je svaka država članica zaslužena, zaslužna i može proglasiti suvereni gospodarski pojas svog priobalja i mora. Zašto se to do sada nije napravilo, ne znamo, ali znamo da je Hrvatska izgubila s tim do milijardu kuna u godišnjoj razini što se tiče poticaja oko gospodarskog pojasa. Isto tako, smatramo da ovo sada što se događa je isključivo zato što je Italija popustila svoje mjere. Italija štiti svoje interese, a hrvatska vlast nije htjela ulaziti u sukobe sa Italijom, nije htjela pokazati da suvereno vlada svojim morem, kao što, nadamo se, vlada i hrvatskom kopnenom granicu. Evo. Priliku pa zahvaljujem svim dragim kolegama, hrvatskim domoljubima, koji su bili saborski zastupnici, koji su se godinama, desetljećima borili za proglašavanje tog gospodarskog pojasa. Prije svega kolege iz HSP-a koje su to davno, 2000 i neke ovdje u Saboru, Tonči Tadić, se zalagali institucionalizirano. Međutim, Ivo Sanader je to stopirao, isključivo. Čak smo jedno vrijeme bili blizu proglašenja, pa je onda taj ZER proglasio kao... U svakom slučaju, hvala svim domoljubima koji su se već tada postavili suverenistički u zaštitu nacionalnih interesa i izgubili smo mnogo novaca u ovom desetljeću. No, i ovo sad što bude, bolje ikad nego nikad, a budno ćemo pratiti sve elemente i posljedice. U svakom slučaju, otvorili smo mogućnosti za novo ekonomsko iskorištavanje i podmorja i nadmorja, i vidite da su sve druge mogućnosti, ne samo ribolovna kvota. Ovo je najava proglašenja isključivog gospodarskog pojasa od vladajuće većine je najbolji primjer da je Hrvatska sve samo ne suverena država, da je ova vlada sve samo ne suverena vlada. I to je najveća razlika između nas suverenista i njih globalista. Od 2013. godine naša eurozastupnica Ruža Tomašić se zalaže u EU za proglašenje isključivog gospodarskog pojasa na kojeg imamo sva prava sukladno svim zakonima i propisima EU. Nažalost, ova globalistička vlada nikad to nije htjela proglasiti, sve dok susjedna Republika Italija nije odlučila proglasiti svoj isključivi gospodarski pojas. To najbolje pokazuje kakvu politiku vodimo, da je ovo, nažalost, jad i bijeda hrvatske državničke politike. Nažalost, tu se uvelike razlikujemo. Naravno da ćemo podržati
ukoliko dođe na dnevni red proglašenje isključivog gospodarskog pojasa, međutim, to se trebalo dogoditi prije 7 godina, a ne 2020.